održana završna konferencija projekta Zaželi u Bistri. Pjesma Gorana Gatalice pobijedila na 3. festivalu Ban Josip Jelačić u Zaprešiću. U Lužnici je održan humanitarni advent za djecu iz Nazorove i Laduča. Održana predstava za djecu Božićne nevolje u Zaprešiću. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Provođenje projekta Zaželi u općini Bistra vrijednog 927.000 kuna došlo je svojem kraju. Projekt je uključivao zapošljavanje 10 dugotrajno nezaposlenih žena koje su brinule za 60 starih i nemoćnih osoba na području općine Bistra. Osim što je stanovnicima starije životne dobi osigurana besplatna pomoć u svakodnevnim obvezama, osigurana su i radna mjesta za 10 nezaposlenih žena s područja općine Bistra, koje su putem projekta Zaželi stekle zvanje gerontodomaćice. Unaprijedile su znači svoj radni potencijal i svoje kapacitete, te su znači stekle neku novu vrstu obrazovanja koje će im kasnije pri daljnjem zapošljavanju ili pri novoj provedbi projekta u velike pomoći. Njima je bila najbitnija pomoć. Da se razumijemo, oni su stari ljudi koji si od dućana, apoteke, odlaska kod liječnika, po uputnice, svašta nešto. Imala sam njih koje sam vozila od vađenja krvi, ne znam, do rengena, do svašta nešto, do onih koji su trebali recimo samo pomoć u kući, a to je većinom čišćenje, pranje i tako dalje. Bilo je i onih kojima je najpotrebnije bilo druženje, pa su tako sklopljena i mnoga prijateljstva. Na kraju su se ljudi skoro i rasplakali. Ja se nadam da se bude nastavilo dalje. Sretni smo da smo došli do kraja ovoga projekta, makar ne sretni zato jer je završili, nek sretni jer je sve dobro prošlo. Na početku, kako su rekli sugovornici, nismo znali kada nas točno očekuje, ali evo, povratne informacije sa terena su jako dobre. Su jako dobre i većina korisnika, znači ovih 60 starijih i nemoćnih na području Bistre, izrazili su želju da se projekt nastavi i da budu i dalje korisnici tog projekta, naravno kad započne. Prema najavi, to je 3. mjesec sljedeće godine, mogu biti raspisan. Korisnici, ali i gerontodomaćice, jedva čekaju nastavak ovog projekta, a prema najavama sljedećeg puta bit će namijenjeni muškarcima. Glavna nagrada 3. festivala Ban Josip Jelačić pripala je Goranu Gatalici. Među 300 prijavljenih uradaka više od 100 autora, njegova pjesma Vitizanski testamentum proglašena je najboljom. Glavna nagrada 3. festivala Ban Josip Jelačić, brončana statua Konjanik, završila je u rukama Gorana Gatalice za pjesmu na kajkavskom dijalektu pod nazivom Vitiznanski testamentum. Pa evo, ja bih rekao da ova pjesma upravo inspirirana ovom temom ovogodišnjeg festivala, poezija kao lijek, i da zapravo nagovori o činu pjesničkog pisanja i onome što ona ostavlja u nasljedstvo boljem svijetu. Evo. Zanimljivo je da je sudjelovalo preko 100 autora sa preko 300 pjesama na ovom natječaju. Tako. Sigurno si onda ponosan što si u takvoj... Pa upravo to, i što je to pjesma na kajkavskom dijalektu, čim zapravo više posvećeno, malo više i naglasak ovoj baštini i ovome svemu što evo nasljedujemo od svojih predaka. Sam festival, kako mu ime kaže, nastao je u spomen na najpoznatijeg stanovnika Zaprešića, Bana Josipa Jelačića, koji je u predasima od vojnih pohoda napisao brojne popularne pjesme. Za kojeg šira javnost malo zna da je, osim što je bio vojskovođa i državnik, bio i izniman lirik i pjesnik, te je njegov pjesnički opus izuzetno velik i značajan. I upravo tim tragom i nastao je ovaj festival kao svojevrstan kulturan brend. A sama nagrada dodjeljuje se pjesnicima koji se prijavljuju na natječaj sa svojom poezijom. Ovogodišnji natjecatelji pokazali su da je pero jače od mača, ali i od problema s koronom, jer se na ovogodišnje izdanje festivala prijavio rekordan broj autora i uradaka koji su svoju poeziju podarili kao lijek. Egzistencijalna kmica, šepeca, čezver zuše,
i biti uzmišla ono stranska imena. U organizaciji Duhovno-obrazovnog centra Marin Dvor, Udruge na obilazde Kroacija i Lovnog ureda Zaprešić u Lužnici je održan humanitarni advent za djecu iz Nazorove i Laduča. Bogati program ovog događanja za cilj je imao razveseliti djecu te im pokazati kako nisu sami. U dvorcu Lužnica u Zaprešiću održao se humanitarni advent za djecu bez roditeljske skrbi Nazorova i Laduča. U program su bili uključeni mnogi akteri, a sve s ciljem da se djeci uljepša ovo blagdansko vrijeme. Eto, po drugi puta ove godine zajedno sa časnim sestrama i sa Nobilo de Croatia osmislili ovaj humanitarni advent za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi iz Laduča i iz Nazorove. Evo, bit će bogat program od pjesme, konjića, večere, obučeni ovako u prošlost, s obzirom da se nalazimo u ovom prekrasnom ambijentu Lužničkog dvorca. Čim smo čuli da se danas odigrava ovaj događaj, izrazili smo želju da i mi sudjelujemo, da kroz naše promotivne materijale educiramo djecu o zaštiti prirode i o svemu što mi radimo da bismo to postigli. Šarolik i zanimljiv program u kojem su sudjelovali, od pjesme i plesa pa do priča i poklona, djeci će sigurno ostati u lijepom sjećanju. Tokom te večeri će biti jedan dio programa sa sokolarima, tako da će djeca moći dirati ptice, upoznat će biti sa vrstama lovnih ptica ovdje kod nas. Zatim će isto biti prezentacija o lovnim pasminama malo. I ono što svi veselimo, imat ćemo jedan zajednički domjenak, jednu večeru, evo podjelu ovih poklona za djecu. Organizatori su na kraju naglasili kako bi željeli da ovaj plemeniti događaj prijeđe u tradiciju, sukladno sloganu Dobro se dobrim vrati. Božićne nevolje je samo jedna od božićnih predstava koje Max Teatar igra u Vršilnici u suradnji s turističkom zajednicom Zaprešić, a u sklopu adventa u Zaprešiću 2021. godine. Iza nas su tako već tri odigrane predstave Božićne nevolje. Predstava Božićne nevolje u izvedbi djece polaznika glumačkog dramskog studija Max Teatar iz Zaprešića donosi priču o božićnom vremenu, ali u virtualnom dobu. Djed Mraz zaposli tajnicu koja putem elektroničkog pisma, WhatsAppa i ostalih društvenih mreža zaprima i dogovara podjelu dječjih darova. Ta uloga tajnice pripala je Petri Knežević, koja je glumica Max Teatra od prošle godine. Tajničino računalo putem kojeg dogovara podjelu darova zarazi opasan virus. To je bio taj crvko koji je progutao većinu želja i onda su sobica i medo trebali otići po želje. Hoće li sva djeca stići dobiti darove, saznali su oni koji su došli na predstavu u kompleks Novih dvora. Božićne nevolje temelje se na tekstu Ines Škuflić-Horvat i Nine Horvat, a za koreografiju je zaslužna Rebeka Čuljak. Predstavu je kao voditeljica radila kao režiserka naša draga Nikolina Bakmas, koja je danas spriječena, pa sam ja ostala sama sa klincima. Glazbu je radio kao uvijek Davor Roko, ja sam radila kostime i na pultu je bila mala Maja koja danas nije mogla doći pa je bila totalna frka, ali naš dragi Marijan Rendić uvijek spašava stvar, uletio je i odradio je na nivou svoj posao. Pustit ćemo Petru da nam, kao tajnica broj 5 u predstavi, kaže o čemu se radi u Božićnim nevoljama. To su Božićne nevolje kako tajnica je sabotirala darove i onda se sve pobrkalo u predstavi. I onda su sobica i medvjed trebali spašavati cijelu predstavu. Zbog mjera koje su na snazi, predstavu je mogao doći vidjeti ograničen broj gledatelja, uz za odrasle obveznu potvrdu o testiranju, ozdravljenju ili cijepljenju. S
Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke, Krapinsko-Zagorske županije očekuje pretežno sunčano vrijeme uz slab do umjeren vjetar. Jutarnje temperature kretat će se nešto iznad nule, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba dosezati 9 stupnjeva, Zaprešića i Velike Gorice 7, te Krapine 4 stupnja Celzijusa. Tijekom nedjelje očekuje se sunčano vrijeme s temperaturama do 9 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja vijesti. Gledajte nas još večeras u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Do tada, lijep pozdrav!